Bratí, sestro, danas slavíme svetkovinu posvete ovoga doma Božiega. Kao poseban znak s jedne i druge strane crkve možete vidjeti križeve koji su utisnuti, kamene križeve, u zidove. A u središtu stoji posvećeni kameni oltar. Kaže današnji evanđeoski ulomak na početku da blizu bijaše židovska pascha. Slavio se blagdan spasenja židovskog naroda, izlaska iz ropstva. Dolaskom u dom gospodnji mi se uistinu nalazimo u blizini pasche, u blizini spasenja, u blizini otkupljenja, u blizini mogućnosti da naše nutarnje srce, ne srce organ koji tiska samo tjelesnu krv, nego srce kao organ čovjekove mogućnosti da u sebi prepoznaje nutrinu vrijednosti koja mu je darovana po tom spasenju. Ali prihvaćajući nutrinu spasenja, nutrinu vrijednosti, čovjek treba uistinu sebi posvijestiti da on upravo to srce trenutka u kojem živi. Kao što srce ne zaustavlja krv u sebi, kada se zaustavi krv, kada se zaustavi pumpanje, prestaje čovjekov život. Tako je čovjeku vjere, kada prestane pumpati darove vjere koje prima u samoga sebe, kada prestaje promišljati da je primio nutrinu dara, tada će se dogoditi njegova smrt međuljudskih odnosa, njegova smrt koja će ga voditi u nutrinu sebičnosti, u nutrinu koja će iz toga proizlaziti odbacivanje svega onoga čemu smo i komu smo poslani. A poslani smo biti darivateljima. Doći u dom gospodnji, doći u ovaj skup betona ili kamena, ne znači doći tu i biti sam. Evanđelski ulomak u svom naslavku govori da kako čovjek ulazi u hram, ne biva sam, nego uvijek ulazi u zajedništvo. Ali ne samo osoba, ne samo svojih bližnjih, poznatih ili nepoznatih, nego dolazimo i u zajedništvo osobe Isusa Krista, u zajedništvo spasitelja, u zajedništvo onoga koji uvijek iznova želi probuditi našu nutrinu, uvijek iznova želi umiriti, blagosloviti i potaknuti na idući korak djelovanja, jer naš život itekako prolazi na ome svijetu i naš život je usmjeren prema trenutku konačnog otkupljenja i spasenja kojega trebamo u predanju svome gospodinu i zasluživati slušajući njegovu riječ. Ulazeći u dom gospodnji, kaže današnji evanđelski ulomak, Isus uzima bič i rastjeruje nedostojnost. To je smisao i bit susreta s domom gospodnjim, susreta s našim gospodinom. Njegova riječ, koja je božanska, kaže u svetom pismu, dijeli čovjekovo tijelo, čovjekovu vanjštinu, njegov duh i njegovu dušu. Prodire u svaku poru toga, u svaku poru čovjekove biti. A zašto prodire? Jer je njegova, ne naša, ne zaslužena.
nismo je zaslužili, nego nam je darovana. Darovana nam je svaka pora da budemo osobe kakav je sam Bog, a to je osoba istinske ljubavi i dobra. Osoba koja ima svoj životni hod i na tom svom životnom hodu ima poslanje. Stoga i na kraju sakramenata, pa i na kraju svete mise čujemo vrlo jednostavne riječi. A to je, idi u miru. Idi, jer te u ovom domu Gospodnjemu, Gospodin može osloboditi, ako to želiš, svega nedostojnoga. U sakramentu ispovjedi, u ispovjedaonici, na početku svete mise u pokajanju, želite poučiti u svojoj riječi, želite pokazati svojim primjerom da požrtvovnost ima otkupiteljsku, ozdraviteljsku i darovateljsku moć, koja ćete jedino istinski ispuniti kao osobu vrijednosti i dobra i pokazati da ćeš biti ono što je bio sam Krist, jer na to smo svi pozvani po svome krštenju i po svim drugim sakramentima. Budimo nositelji jedni drugima slike Božje i svoje duše. Ogledala Božje u kojima drugi, naši bližnji, mogu prepoznavati tu istinsku darovanost. Stoga, Gospodnji bič, nema smisao nekoga skratiti za glavu, nekoga uvrijediti, nekoga odbaciti, nego ima smisao pročistiti čovjeka. A pročišćenje jest iscijeliteljski blagoslov s pozivom na evanđelski život. A poziv na evanđelski život je uvijek poziv na život u radosti, život u svijesti mira, život u svijesti mogućnosti da u životnu situaciju upravo ugradiš ono što ti je Gospodin darovao, a to je božanska moć riječi, božanska moć djelovanja, božanska moć darivanja. Samo tako ćemo svaki svoj dan ispuniti božanskim blagoslovom. Samo tako ćemo svaki naš istinski susret posvetiti u riječi Božjoj. U ovom domu molitve ti, Gospodine, prebivaš i dijeliš čovjeku svoje darove, čovjeku koji ti je otvoren, koji je ponisan, koji je spreman na pokajanje. Dijeliš mu darove svojega Duha Svetoga, a po darovima Duha Svetoga ga upućuješ da ide, živi, govori i djeluje u istinskom miru.